Martina, živi li se u Hrvatskoj skuplje ili jeftinije nego prošle godine? Ako uzmemo primjer ovakvog stana od 60 kvadrata skuplje. Naime, u proteklih godinu dana troškovi života u njemu porasli su za otprilike 25 kuna. Međutim, treba uzeti u obzir, neki će reći da to možda nije neki veliki iznos, ali treba uzeti u obzir kako je upravo u posljednje 4 godine troškovi života u Hrvatskoj narasli su za otprilike čak 20%. Naravno, očigledno je kako su režije sve skuplje, pa evo i ovaj tjedan smo već izvještavali o većim računima za vodu. S druge pak strane došlo je do pojeftinjenja hrane. Građani kažu to uopće nisu primijetili, no statistike pokazuju drugačije. Što je sve poskupilo, što je pojeftinilo u protekloj godini dana, pogledajte u prilogu. Ono što govore podaci, građani ne osjete. Uglavnom se slažu, u posljednjih godinu dana pojeftinjenja nisu primijetili. U mesnicama su cijene otišle strahovito gore. Je li život jeftiniji ili skuplji? Skuplji, to mogu reći da. No prema Zavodu za statistiku, indeks cijena hrane većinom je niži nego prošle godine. Najviše su pojeftinila ulje i masti za 12,6%, kruh i žitarice za 0,9%, meso je jeftinije 2,5%, povrće dvostruko više 5%, a voće 6,9%. Jagoda je pala. Koliko? 50%. Mese su isto cijene koji prije, ne? A u godini dana poskupjela je riba za 3,2%, te mlijeko, sir i jaja. No prodavači na Zagrebačkom Dolcu ne slažu se s brojkama. Srdela je koštala prije 2 godine 20 kuna i sad 20 kuna košta. Iz Hrvatske udruge za zaštitu potrošača tvrde da se troši sve manje. Ja jedino znam da vrećice uz istu cijenu su sve praznije i praznije. Da štedimo na hrani jer sve drugo poskupljuje, smatra i sindikalist Krešimir Sever. Već su se svega odrekli i na kraju se odriču na hrani da bi mogli podmiriti poskupjele režije i energiju. Od 1. travnja naknada za korištenje voda povećala se za 1,5 kunu po metru kubnom. A sve to kako bi svako naselje s više od 50 stanovnika imalo pitku vodu i vodoopskrbu. 70% novca za to daće Europska unija. Ostatak ide iz državnog proračuna, Hrvatskih voda, ali i iz većih računa. To je pitanje nekakve nacionalne solidarnosti, da se tako prikupljeni novac investira tamo gdje su projekti pripremljeni. Uz vodu skuplje plaćamo i komunalne usluge te plin. Martina, a na što zapravo građani najviše troše? Na hranu, a zatim na režije. Naime, za te dvije stavke građani potroše u prosjeku gotovo polovicu svojih mjesečnih primanja. Nakon toga dolaze troškovi što se tiče prometa, bilo da su to izdvajanja za pokazne karte, mjesečne za javni prijevoz ili da je to gorivo ili nekakvi neplanirani troškovi kod recimo popravka automobila. Tek onda novca ima za slobodno vrijeme. U prosjeku 5% mjesečnih troškova odlazi na obnovu garderobe, znači za novu odjeću ili obuću, a oko 3% na odlazak u restorane ili na kave.